Među predizbornim plakatima zbrka pojavio se jedan koji ne pripada ni jednom predsjedničkom kandidatu. Brzo je sve razriješeno. Riječ je o festivalu novog cirkusa. 5 dana zabave, smijeha i kazališta. Bradata trbuhozborka, dadilja Popins na nagi način, akrobacije na ogledalu i prepuna zagrebačka kazališta. 5 je to festival novog cirkusa, ove godine posvećen ženskom cirkusu. Ovo je izvrsno jer su žene u cirkusu inače u drugom planu, a sada vode glavnu riječ. Neobična Jean Mordož odplesala je sa žumancima, trbuhozborila s kosturima životinja i predstavom od dlaki pitala se što je muškarac bez brkova, a što žena s bradom. Mislim da je moda kriva za odnos prema dlakavosti, koja je i dokaz onog animalnog u nama, a čini se toga se želimo sve više riješiti. Na festivalu nastupa je izvrsna klaunesa Laura Hertz, čiji su preci komičari braća Marx. Sve je više žena klaunesa i u cirkusu, a manje u stereotipnim zanimanjima. I to politici ulijeva strah, jer žene postaju snažnije. Posebna gošća festivala je Valérie Pratellini, kći prvog francuskog ženskog klauna Annie. A dodajmo, u metropoli boravi 50-ak stranih programatora i posjetitelja. Direktori smo jednog francuskog teatra i došli smo pogledati što nudi hrvatski novi cirkus. Pitanje je kako će festival podnijeti takav interes sljedeće godine, jer 2 do 3 međunarodne premijere u kontradikciji su s financijskom potporom. Naime, on je nadrasao samoga sebe i u tom smislu je njega sve teže i teže organizirati. On ne treba učiniti ništa da mu se na otvaranju pojavi novinarka The Timesa. A ona će imati o čemu pisati, jer žena u cirkusu ili cirkus u ženi nepresušno je vrelo ideja. U Hrvatskoj zasad ima kratku, ali slatku povijest.